Poštovani predsjedniče Sabora, poštovani predsjedniče Vlade. Od potresa u Zagrebu, Krapinsko-zagorskoj županiji, Zagrebačkoj županiji, prošlo je 226 dana. Zima je pred vratima, dakle obnova organizirana od strane države još uvijek nije počela. Dakle, ono što je do sada napravljeno, napravljeno je vlastitim elanom, vlastitim aranžmanom građana, dakle bilo materijalnim, bilo tehničkim. I onda još jedno nevjerojatno dugo čekanje. Možda ste se vodili proročanstvima Maja, možda Nostradamusovim zapisima, možda babom Vangom, možda braćom Tabrojević, Milošom i Mitrom podno plajene tare. Eto vas i vi sad odjednom imenujete gospodina Vanđelića ravnateljem ili direktorom Fonda za obnovu. Htio bih naglasiti da je gospodin Vanđelić predsjednik nadzornog odbora INA-e, donedavno predsjednik uprave jednog osiguravajućeg društva, a sada i član nadzornog odbora istog tog osiguravajućeg društva. I onda vas pitam, da li možda osoba koja će upravljati milijardama kuna po vašim najavama, milijardama kuna, dakle u fondu koji će obnoviti grad Zagreb, dio Krapinsko-zagorske, dio Zagrebačke županije, da li će on možda biti u sukobu interesa, jer vidi vraga, ta ista osiguravajuća kuća vjerovatno ima neke, da tako kažemo, novčane transakcije između građana i osiguranja od potresa. Ili će taj gospodin kojeg ste vi predložili, vi izabrali, zapravo raditi za interese građana. Da li je tu potencijalni sukob interesa ili nije, poštovani predsjedniče Vlade? Izvolite odgovor, predsjedniče Vlade. Hvala lijepa, poštovani zastupniče Hajdaš Dončić. Vi spadate u onu skupinu SDP-ovih zastupnika koji su svoju izvrsnost dokazali za vrijeme jednog sporta koji se zove prijavljivanje političkih oponenata Povjerenstvu za sukob interesa. Ja vjerujem da ćete vi kao dobar drug iz SDP-a prijaviti i predsjednika Milanovića, recimo. Ja to očekujem s obzirom da ovdje govorite o sukobu interesa, potencijalnom dužnosti koja trenutno nije definirana u postojećem popisu dužnosti koje postoje u Zakonu o sprječavanju sukoba interesa. Dakle, vi prijavljujete nekoga ko trenutno po zakonu nije dužnosnik. I to je dobar sport. Ja mislim da ste vi, kao i svi u SDP-u, jako dobro, a i neki drugi, pratili što je gospodin Vanđelić, od kad je imenovan za privremenog ravnatelja, to je bilo prošloga tjedna na Vladi, izjavio i izjavljivao. Dakle, spreman je transparentno kazati povjerenstvu, prijaviti svu svoju imovinu, kazati što ima, kako je to stekao, kakav je njegov materijalni status. Čovjek nema s tim nikakav problem. On je tu izabran zato što je menadžer. Ja sam siguran da netko ko je na čelu fonda, bio on ravnatelj ili privremeni ravnatelj, zasigurno ne može ulaziti u ugovorni odnos između osiguravajuće kuće i građanina koji, recimo, nekada prije nego što se dogodio potres osigurao svoju nekretninu. Ne vidim kojom bi to bravurom neko ko je na čelu fonda mogao ući u ugovorni odnos koji već postoji. Ne znam na koji način. Meni to nije jasno. Ako vi to imate kao mogući scenarij, siguran sam da imate, jer ste možda vi konzultirali sve ove proročice i proroke koje ste ovdje nabrajali, pa bilo dobro da javnost to čuje, jer ste se možda i vi inspirirali kod njih u vašoj procjeni iz proljeća da će imati 400.000 nezaposlenih. Razumijete? Znači, možemo, vi ste prognozirali, ja mislim da ste baš vi bili, da će restart koalicije imati 68 mandata. Znači, ova baba Vanga, ili gdje ste vi već bili na nekim konzultacijama, na nekakvom retreatu, na team buildingu, vama se tamo jedanput ukazalo 68 mandata 5. srpnja i 400.000 nezaposlenih. Sad vam se ukazala dužnost koja nema expressis verbis navedene u Zakonu o sprječavanju sukoba interesa. Dakle, meni se čini da imate dosta tih ukazanja, to je interesantno,
Vi ste meni djelovali ozbiljan i kao ministar i kao župan i neko ko čita ovu suvremenu politološku međunarodnu literaturu, prati globalne trendove, nastoji biti ozbiljan u svojim procjenama. Ja sam siguran da je ovo dio jednoga, kako bi neki vaši kolege ovdje rekli, koji ne dolaze recimo na savjete za Slavoniju, valjda im je to ispod časti, jednoga PR performansa o tome kako na neki način diskreditirati vrlo kvalitetnog menadžera koji je kao Zagrepčanin prihvatio pomoći gradu i svojim sugrađanima u obnovi grada Zagreba. A vi, za razliku od nas, niste osigurali 683 milijuna eura iz Fonda solidarnosti, niste osigurali 200 milijuna dolara od Svjetske banke, niste predvidjeli sredstva u proračunu za iduću godinu i za godine koje su pred nama. Dakle, to niste napravili vi, a niste napravili ni program mjera, niti sporazum koji uključuje o fondu i vašu Krapinsko-zagorsku županiju, ali nevezano od toga, mi ćemo vam pomoći obnoviti i Zagorje i Zagreb. Ja vam čestitam. Hvala vam lijepa. Izvolite.